I evo nas natrag, dragi gledatelji, sa nama je danas doktor medicine, ginekolog Ivica Vlatković. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Dobro. Jeste se naspavali na ovo kišno doba? Pa je, onako, malo u prekidima. Malo u prekidima. U srijedu 17. svibnja, to je sutra, održat će se predstavljanje jedne knjige. O kakvoj je knjizi točno riječ? Neće biti jedna knjiga, nego zbirka. Zbirka. Za povijest medicine u Zadru, jer Zadar je imao prvi medicinski fakultet na ovim prostorima. I kolega Lozo, odnosno Hrvatski liječnički zbor u Zadru, je pokrenio akciju da napravi niz aktivnosti koje su potrebne da bi se sa jednog aspekta i sveučilišta Zadra i ovo pokrenulo taj jubilej 210 koji je zapravo prva promocija bila nekog liječnika u to vrijeme, prije 210 godina, i potrebno je napraviti jednu zbirku aktivnosti kojim će se i obilježiti sve to skupa. A jedan je od prvih aktivnosti ova zbirka radova i svega što ide u tom smjeru da se onda dobije to značajno jubilarno obilježavanje koje je važno za Zadar. Radova, čih radova? Pa radova, od prva stvar što je svrha bila da se okupimo, da pokažemo značenje toga kao liječnici, da je postojalo to tu i kod nas, i da se može napraviti danas, sutra je svrha da prikažemo i postojanje toga, i povjesničari će sa svoje strane napraviti svoj doprinos dati, sveučilište svoj doprinos, a mi liječnici opet iz liječničkog zbora svoj. Kolega Lozo me zamolio, s obzirom na to vrijeme, prije 200 godina, da i onaj značenje Mediterana i tadašnjeg liječenja kako je bilo od raznih mediteranskih trava i to, da se napravi onda i neki arboretum gdje će biti posađene masline i gdje će biti ljekovito bilje, sve mediteransko ljekovito bilje. To su jedan samo od aktivnosti koje će se napraviti da bi se došlo do toga da se obilježi to i da se zna da je tu počelo zapravo prvo liječenje. Ja? Zvuči jako zanimljivo, iskreno ja sam prva koja je za takve stvari. Recite mi, to povisno liječenje je zapravo alternativno liječenje? Pa to je ono što danas zovemo alternativni liječenje, ali to je bilo to stvarno liječenje, jer tada medicina je bila u povojima u tom smislu. Isto se je prenosilo sa koljena na koljeno, što bi rekli generacijski, liječilo se sa travama i maslinovo ulje i maslina je bila uvijek u središtu kao iscjeljiteljska mogućnost liječenja mnogih oboljenja, jer naš otac medicine Hipokrat je još davno prije od kad je on djelovao uočio iscjeljiteljsku moć maslinovog ulja, pa je onda i on uvijek temeljio svoje recepte i lijekove na tome. Ko će saditi te sadnice? To je manje važno, to je jedna simbolika koju ćemo napraviti na jednom mjestu gdje to bude predviđeno da se označi, da su tu ćemo staviti naše autohtone sorte. To je kolega Lozo imao zamisao da baš autohtone sorte sa ovoga područja budu tu kao obilježje i značenje toga da je tu bio i medicinski fakultet i da je bilo prvi su te promocije bile u stvarnosti, jel? Da su tada ti liječnici prolazili taj fakultet toga vremena. I masline bit će isključivo naše sorte, autohtone ovoga kraja, tu posađene. Ali to neće biti dostupno građanima ili? Bit će dostupno građanima. Može se doći hvala Bogu, malo. To danas, sutra. Ali ovo su koraci kojima se ide na to obilježavanje da je tu postoje medicinski fakultet i da je tu napravljena i prva promocija tih tadašnjih liječnika. Lijepo. To je Hrvatski liječnički zbor u Zadru pokrenuo i ja mislim da je kolega Lozo uključio sve od sveučilišta do političkih struktura da se to obilježi, a to su niz aktivnosti koje ćemo kroz buduće vrijeme napraviti.
Ko su glavni inicijatori ovog projekta? Pa to je Hrvatski liječnički zbor. Osim vas i gospodina Loze. Ma i kolega Lozo i kolega Stipanov kao tajnik i liječnici koji su uključeni u Hrvatski liječnički zbor su dali podršku da se to napravi i obilježi da Zadar ima tu svoje povijesno značenje u liječništvu Hrvatske. Kako je došlo uopće do suradnje? Ko je dao tu ideju? Ko vas je pozvao? Pa doktor Lozo je, on uvijek ima neke svoje ideje koje su dobre, moram reći, i on to sve nastoji povezati kako vodi Hrvatski liječnički zbor. Onda je dao truda da ovu ideju prenese na druge i mi smo mu svestrano ga podržali jer mislim da je to značajno za Zadar, za povijest Zadra. Mislim da će i povjesničari dati svoj osvrt na sve to. Sa onim dokumentima koje posjeduju, mi imamo znači sigurno jedno od najboljih arhiva u državi, a s druge strane taj naš povijesni arhiv, a s druge strane i sveučilište je važno da dobije taj segment da je tu liječništvo bilo prvo u Hrvatskoj. Kako to da ste vi sa ginekologije se počeli baviti sa maslinama? Ma to je bilo hobistički. Ja sam u slobodno vrijeme, svaki neki čovjek traži neki svoj ventil. Želi nečim se baviti izvan svog radnog vremena. Meni je to bilo interesantno zato što mi je nekako sam i odrastao na van grada, jel? I ta priroda me je uvijek vukla. I na kraju te masline koje sam počeo prve saditi, na neki način mi je bilo olakšano što sam kroz svoj fakultet naučio puno o kemiji i biokemiji. I onda u suvremenoj literaturi lako pratite te procese koje su važni da bi napravili, da bi išli u tom smjeru, da bi razumjeli život i fiziologiju biljke, da bi, kao što je maslina, ona je kompleksna biljka, jer za razliku od svih drugih, ona je, kažu, prva među voćkama. To nisam ja rekao. Voćkama? Nego, da, jer zato što ima svoje povijesno značenje, ne samo povijesno, kad gledate i vjersko, religijsko, kulturološko, sociološko, ekonomsko, najvažnija voćka na Mediteranu je maslina. Da. Jer je odigrala toliko veliku ulogu u povijesti ovih prostora Mediterana da je to neizmjerno neusporedivo sa bilo čime. Zašto? Kad gledate u kulturi, maslina je jako veliki motiv svih svjetskih umjetnika i slikara. Kad gledate u ovome samome prikazu današnjeg svijeta, onda morate znati da je uvijek maslinova grančica imala svoju simboliku i u vjerskim motivima, da je na Noinu barku doletila golubica sa maslinom grančicom u kljunu i to. Pa onda imate u povijesti sporta da su se krunili sa maslinovim grančicama svi pobjednici u antičkoj Grčkoj, da su dobivali za nagradu maslinovo ulje. Imate niz mogućnosti danas da vidite u literaturi što je rekao francuski povjesničar koji je najviše istražio Mediteran, Fernand Brode, je rekao, ona je i temelj i međa. Ona je i obred i zaštita. Znači, ona obuhvaća onaj cijeli život, recimo, od antičke Grčke, Rimskog carstva do današnjeg dana i rekao bi da je ona zapravo temelj civilizacije koja se razvila iz tih civilizacija. To je današnja ovu koju mi imamo. Wow. A recite mi, vi imate svoj vlastiti maslinik, jel da? Da, ja sam vam posvećen svom poslu, ali to mi je recimo jedan hobi, a rekao bi nije, to je negdje na granicu između onoga što vam je hobi i onoga što doista volite raditi i odmarati se radeći. I mnogi ljudi su to na kraju sami našli i spoznali, ne samo ja i mnogi ljudi profesionalno, kao i ja, imaš svoj posao, ali onda imaš i masline. A to su vam, znači, ljudi svih profila, imate i pravnike, inženjere,
geodete, nema kog danas nema neki svoj maslinik i mislim da je to mediteranski način života. Jel? I svi malo po malo tražimo neki svoj mir u tome zelenilu i to je jedan, rekao, stil života postao na Mediteranu. Davno, davno otkriven, ali pomalo se vraća. Jer tempo života ovog modernog vremena vam nameće samo kao pojedincu, ne zato što želite, nego uvijek tražite neki svoj mir da se odmorite od svog napornog posla. Jel? Da, dakle, regenerira vas vaš maslenik. A koliko maslina imate u tom maslenku? 530. Molim. Ali nije to neka velika brojka. Kako ne, treba to sve obrezati i pobrat? Sve ako je čovjek dobro organiziran, može napraviti. Dobro, kod berbe je malo složenije da morate angažirati ljude koji će vam pomoći, obitelj i sve to. Ali sve se to dade, nije to neka brojka. Ljudi imaju po tisuće stabala maslina u Istri, recimo. Svaki značajni maslinar kojeg ja znam, nema ga bez 1000-1500. Bome puno. Bome. Recite mi, neko ko je potpuni laik što se tiče maslina, kako može znati koje je maslinovo ulje kvalitetno i kako uopće doći do kvalitetnog maslina? Možete to po nekim karakteristikama. Znači, ako ulje ima svježinu i miris po listu masline, po travi, kad pomirišete, kad ga otvorite bocu i kad ga kušate, onda vas pecka u grlu i osjećate onu finu gorčinu, onda ćete znati da je to ulje svježe, da je to kvalitetno ulje. To vam je u puno portala, vam je stalno se objavljuje kako ćete prepoznati kvalitetno maslinovo ulje. Danas maslinovih ulja ima puno, da. Ali mnoga nisu tolike kvalitete pod kojom se prodaju. Da bi bili sigurni, uvijek morate ići, najprije morate naučiti što, kako ćete prepoznati, a rekao sam vam, to maslinovo ulje mora imati svoj miris ove svježine po travi, po nekome ljekovitom bilju, to osjetite na tom mirisu ili po listu masline, a onda kad ga kušate, osjetite tu svježinu u gorčini, pikantnosti, ugodi u ustima, tako da je bitno to savladati. Ali onda kada nađete nekoga svog pouzdanog proizvođača u koje čije ulje vi volite, onda ćete, a znate da je to kvalitetno, onda ćete vi tako njega i preferirati. Ja. Naravno. Ali recimo sada kad dođu ljudi u trgovinu i ne mogu kušati, nego samo vide na policama maslinovo ulje, kako doznati koje ulje bi bilo pravo za kupiti, a da ne potrošimo, ne znam, 100 eura samo na probavanje? Pa gledajte, meni je teško to govoriti jer ne mogu nikoga ni reklamirati niti kuditi. To je pitanje trgovačke prakse, ali ja uvijek savjetujem ljudima, odite kod poznatih proizvođača, ljudi koji su, imate ih u zadarskom kraju, sad je Zadarska županija dala 20 šampiona na najvećoj svjetskoj smotri. Znači, nas je 20-orica bila, ali imate i izvan tih 20 ljudi masu ljudi koji proizvode kvalitetno maslinovo ulje. Morate jednostavno se informirati, jer opet nije na meni da nekoga sugeriran, izdvajan ili govorim ili falim. Jel? Najvažnije je da se sami potrudite i nađete, informirate se ko je proizvođač. Ja vam uvijek savjetujem, otiđete direktno kod proizvođača i onda ćete imati sigurnost. Ja ne znam, u samin ova ulja u trgovinama, pošto ima svoje, mene to ne interesira, ali ljudi mogu kupovati uvijek, ali neka se i tu informiraju. Jer tu ja ne mogu govoriti, ako nisam ocjenjivao ni kušavao, ne mogu govoriti o niti jednom ulju koje bi vam sugerirao. Dakle, ova ulja koja su ocjenjivana na tim natjecanjima su i pouzdana. Pa pouzdana, važan vam je proizvođač, da znate koji su proizvođači pouzdani, jer imate ih i novine svaki dan objavljuju. Sad je, kažem, Hrvatska imala nevjerojatan uspjeh na tim svjetskim natjecanjima u Tokiju i New Yorku. Imali smo u sektoru maslinarstva možda i najbolje
bolje primjere kako Hrvatska može se ponositi sa malim količinama, jer mi smo mala zemlja za proizvodnju maslinovih ulja. Ali ono sve što smo poslali na ta velika međunarodna natjecanja, sve je potvrđeno kao vrhunska kvaliteta. Da, pa naravno. Tako da su nas i drugi prepoznali, znate. Da. Jer biti ispred Grčke ili Turske ili Velesila, znači oni imaju tisuću puta više maslina i proizvode tisuću puta više ulja. Ostali smo za jednu medalju iza Španjolske, koja je najveći svjetski proizvođač, ili Italije, koja je jednako tako veliki proizvođač. To su dvije najmaslinarskije zemlje na svijetu. Ali s druge strane, to je dokaz da se kod nas kvalitetno radi i da ja bih savjetovao ljudima, uvijek odite kod pouzdanih proizvođača i kupite to ulje. Da. Mislim da je naše ulje najbolje zbog pisme i ljubavi koju im dajete. Pa da, ljudi, mislim da je dobro da su se ljudi malo vratili na djedovinu, da su obnovili masline. To je vrijedno i pohvalno, jer zato što bitno je da ti ljudi nađu svoj smisao života. A djedovi su naši to iz potrebe radili, oni su morali stvarati sve to da bi preživjeli, a s druge strane ostavili su nam očišćenu zemlju, napravljene mocire, kilometarske mocire napravljene, i to bi bilo šteta da se gubi, a to je jedna opet prekrasna krajobrazna slika u prirodi kojom bi se trebali ponositi. I zato kada uredite tako nešto, onda vam je to posebno drago. Srce na mjestu. Srce na mjestu, da. Recite mi, vi imate i svoju ordinaciju, jel' tako? Privatnu, jel' tako? Da. Da li svojim pacijentima prepisujete isto maslinovo ulje u liječenju ili... Ne, ja njima sugeriram ako me pitaju, uvijek im savjetujem, jel' trudnicama je potrebno. Pazite, potrebno sugerirati da uzimaju kvalitetno maslinovo ulje, jer maslinovo ulje sa aspekta zdravstvenog ima nevjerojatne nutritivne vrijednosti. Ako je kvalitetno, govorimo o ekstra djevičanskoj kvaliteti, ulje je onoliko vrijedno koliko je u njemu preostalo onih zdravih nutritivnih vrijednosti koje ga karakteriziraju kao vrhunski proizvod. Znači, mnogi ljudi kod nas imaju tradicionalan pristup i to je njihovo pravo, da potope masline u more i da iz toga rade ulje, kako su nekad naši djedovi. Naši su djedovi to radili iz potrebe, jer nije bilo toliko uljara, pa su zaključili bolje da im stavim nekako konzerviran. I to je jedan način koji su oni radili da bi spasili ulje. Da. A ne sve ono u njemu što je. Zašto? Jer je znanost novog vremena to potvrdila da maslina izgubi jako puno iz toga. Jer je vodeni med izvlači baš ono najvrijednije iz masline što je. A onda procesi nakon toga koji se pokrenu kada vi te masline preradite, onda oni ubrzano rade. Zašto? Jer nema obrane koji štiti to. Da, jer sve ono što je maslina vrijedno stvorila kad ste ubrali kao svježi plod sa stabla masline, izgubi se. Zašto? U vodenom mediju se izgubi. Zato se i danas ne dodaje toliko vode u preradi da bi se što više sačuvalo ti zdravi nutritivnih vrijednosti u tom maslinom ulju koje ono ima. Zašto? Zato što je hidrofilnog karaktera, ti fenolni spojevi koje je maslina u svom dugom evolucijskom razvoju stvorila, ona je to stvorila za obranu sebe, svoga stabla, svoje kore, svog korijena, svega, lista. Nametnika. Od nametnika i svega. I to je čovjek kroz povijest evolutivno, kako se i sama maslina razvijala, tako se i čovjek i njegova zapažanja su davno vidjela da je to ljekovito i dobro. Govorim od Hipokrata, spomenuli smo ga malo prije, ocu medicine, koji je gotovo masu bolesti liječio tada sa maslinovim uljem. Jer je, što je svrha i na bazi maslinovog ulja? Pa i danas imate masu dječjih krema, kod dječjih krema je baza maslinovo ulje. Ali na prostoru, u ovome prostoru, maslinovo ulje čovjeka prati od rođenja pa do smrti. Jer u vidu dječjih tih
krema kojemu je baza maslinovo ulje, pa onda dok čovjek kada ide na drugi svijet, umire, onda mu dođe svećenik i da mu sveto pomazanje. Jel? Da. Znači, vidite koliko u religijskom smislu i to danas važno. Da. I da, koliko je ostalo to povijesno gledano. Jel? A ne bez razloga. Postoji ne samo simbolika, nego značenje. Jel? Samo što tu je nauka dala drugačiji osvrt i dala na nje sve one pokazatelje. Još se nije puno toga otkrila što je značajno i koje učinke ima na zdravlje. Jel nam možete reći bar recimo 5 do 7 konkretnih benefita što se tiče maslinovog ulja, to jest na što djeluje? Ma kako ne? Ma ključna vam je stvar da ne samo 5 do 7, ima ih... Pa sad, da ne dužimo. Da, ali ključna vam je stvar, reći ću vam kratko. Sprečava kardiovaskularne bolesti. Jer otac nutricionizma Ančar Kis je doveden kao čovjek projekta u Europske unije 60. godina na studiju 7 zemalja Mediterana, gdje je utvrdio da na Mediteranu najmanje ljudi oboljeva od kardiovaskularnih i malignih bolesti. Mm-hmm. To je 2 grupacije bolesti od kojih danas ljudi najviše umiru i koji opterećuje javno zdravstveni sektor. Okay. Ili danas, ako gledate, najviše se izdvaja u liječenju kardiovaskularnih, jer od toga najviše ljudi umiru. I znači, uključujući kardiovaskularne, kad spomenem, onda vam je tu i sve ono što se događa u našem i mozgu i moždani udari i sve to skupa, cijeli krvožilni sustav i srce. S druge strane, maligne bolesti, dokazano je i novim studijama da uzimanjem kvalitetnih ulja kroz određeni period daleko manje se mogućnosti postoji za čovjeka da oboli od maligne bolesti nego kada ne uzima. Mm-hmm. Zašto? I brojne studije su to potvrdile. A i nađene su razlozi zašto je to tako. Mm-hmm. Postoji tirosol i hidroksitirosol i kada nas ukucate samo ta dva pojma, vidite studije koje su napravljene i dokazano zašto maslinovo ulje prevenira razvoj malignih bolesti. Ono prevenira i razvoj kardiovaskularne bolesti. Nije čovjek star koliko godina ima, nego koliko su mu stare krvne žile. Da. Jer umiru i mladi ljudi. Znači, neko koji je imao 30 godina umra od infarkta, znači njemu su stare krvne žile bile, neke su promjene bile na njima koje nisu spriječene. Upravo maslinovo ulje sprječava, benefit je što on ima u sebi sve one dobre spojeve koji su važni za razvoj kardiovaskularnih bolesti. Olejinska kiselina 80% zastupljena u maslinovim uljima i u majčinom mlijeku. Isto. Linolna i linolenska kao dvije višestruko nezasićene masne kiseline, 1-2% idealno posložene. Znači, olejinska kiselina koja je jednostruko nezasićena masna kiselina se smatra kraljicom među kiselinama u svim recentnim studijama. Što ona radi? Ona uklanja onaj štetni kolesterol iz našeg organizma, a tangetira, stvara, što bi rekli, zdravi, natjera jetru da luči HDL, zaštitni kolesterol, i na neki način nam čini dobro ako je unosimo jelom. Američka agencija za hranu i lijekove je prva uvela 2001. godine preporuku. Znači, kardiovaskularno društvo američko koje ima stroge kriterije da bi dalo preporuku za, to je prvo ulje koje je preporučeno u agenciji za hranu i lijekove američkoj, da se uzimanjem 1-2 žlice dnevno kvalitetnog maslinovog ulja ekstra kvalitete može prevenirati razvoj moždanog udara i infarkta. Znači, ta je preporuka. Poslije Europska unija je 2012. uvela kriterij da u maslinovom ulju da je najkvalitetnije ono maslinovo ulje koje ima 250 mg fenola po kilogramu ulja, što se većina naših ulja može svrstati pod uvjetom da su doista korektno napravljeni. Ja. To su bila 2, još mi dajte 3. A, daću vam. Dakle, evo, za srce, znači, za krvne žile. Za srce, krvne žile. Imate benefit da je napravljena velika studija na 50.000 starih ljudi da je poboljšalo kognitivne sposobnosti staraca. Ma i to. Znači, njima.
Imate dalje važnost da sprječava reumatski učinak kroz godine ljudi koji su skloni reumatoidnim bolestima. Mm. Imate učinak da smanjiva osteoporozu, jer ima u sebi sve ono što je bitno da od osteoporoze ne dolazi. Mi danas uz ono uzimanje D kapi i D vitamina, što je važno, kretanje, magnezije, minerale, važno je što imamo u maslinovom ulju, imate skvalen, jedan od najvažnijih izoprenoida koji zapravo nas štiti od UV zračenja. Jel? Mm-hmm. Imate niz spojeva koji su nesagledivo važni u prevenciji razvoja bolesti kod čovjeka. Je li istina da također ublažava ili sprječava rak i da dezinficira tijelo? Kako ne? Pa to već je, upravo govorim o tome, imate dvije skupine antioksidansa. Znači, antioksidansi, maslinovo ulje ima u sebi onu skupinu koja je topljiva u ulju i onu koja je topljiva u vodi. Jel? Znači, amo ova skupina su tokoferoli, su ksantofili, imate karotenoide, imate skvalen, imate antocijane. To je sve topljivo u mastima, znači uvijek ga imate u ulju. A ovu skupinu topljiva, to su najjači antioksidansi, to je sekoiridoidna skupina koja tu spadaju oleuropein, oleokantal, likstrozid, nuskemid. Znači to su antioksidansi koji su, zbog kojih moramo u procesu prerade ulja paziti da ne dodajemo puno vode jer se oni otope. I ono što sam rekao, za to se oni gube kada potopimo masline u moru, što je još naša tradicionalna. I ja to ljudima ne osporavam. Mm-hmm. Svak može napraviti to, ali to u konačnici gubite vrijednosti. Jel? Da. To je ono što ljudi ne žele se priviknuti na okuse koje dobijete ako svježe preradite masline, i ako ih potopite iz mora, izvajete, onda to je ono naše tradicionalno ulja koje smo navikli, slatka ulja, ali izgubite iz njih sve one vrijedne nutritivne vrijednosti koje imate u maslinama. Sve što zapravo nam treba. E. A recite mi sutra, kako će to izgledati? Hoćete isto ovako pričati ko danas sa nama? A ne, imam ja didaktički lijepo sve posloženo da ljudi mogu vidjeti što je što i što je, spomenit ću naravno, djelovanje tih antioksidansa i kako oni, što oni rade na tome, u toj samoj stanici na molekularnom nivou, što je znanost dala odgovor. Mm-hmm. Ali i objasnit ću jednostavnim riječima što je važno da u svoje ljudi shvate zašto je važno svježe pobrani plod masline odmah preraditi, kvalitetno čuvati to ulje, jer maslinovo ulje je osjetljivo. Ne možete ga čuvati u prozirnoj ovakvoj čaši. Dobro. Zato što svjetlost pokreće fotooksidaciju, jer ima ta fotooksidacija, ona je puna klorofila. Klorofil pomaže kod fotosinteze da se sunčeva kvantna energija pretvara u energiju glikohidrata. A u ovome slučaju on ostane, klorofil ostane, jer on je jedan antioksidans kojeg dobijemo u zelenom onome ulju koje imate zelenu boju, to je od klorofila. Ali on istovremeno, i koliko je antioksidans, to je i on je i prooksidans. Znači, on i djeluje i pomaže da se pokrene oksidacija u ulju. Zato ga trebamo čuvati u tamnoj boci, na tamnom mjestu sa 18 stupnjeva na stalnoj temperaturi, jer visoka temperatura je njemu neprijatelj. Ako vam diže se i pada i lako dođe ispod 10, onda će se ulje skrutiti, onda to nije dobro. Da. Onda se kvari brže. Kokosovo ulje kad se skruti. Ali maslinovo nije dobro da se skruti. Ona mora imati stalnu temperaturu. Tekuće biti. Tako je. Recite mi, gdje će se sutra to održavati i u koliko sati? U Matici Hrvatskoj. To će biti u 6 sati na večer. Je li otvoreno karaktera ili? Pa ja mislim da da. Ne znam, dijelili su pozivnice. Možete doći pa ćete vidjeti. Ne plaća se ulaz. Ne plaća se ulaz i ja ću i tamo donijeti svoje jedno ulje da ljudi degustiraju malo i vide te okuse. Možda mnogi nisu to
probali do sada. Mnogima se to i ne svidi. Da, ne svidi ti okusi, ali kažu nije to žestoko kad se proba sa kruhom. Ali to je ono što vam maslina daje. Jel? Morate uznati, uzesti to i sačuvati u onoj boci. I onda će imati ljudi priliku kušati i vidjeti kakav je to okus. Možda takvi okusi su nekome pašu, nekome ne paše. Ali uvijek savjetujem, probajte s kruhom. Uvijek, i pogotovo ako je malo kruh topal, onda još bolje, onda dođe do izražaja. Ja sam veliki ljubitelj maslinovog ulja, tako da znam o čemu pričate, ali ja pretpostavljam neko ko prvi puta proba da mu je malo žestoko okus. Da. Još da vas samo za kraj pitam, da li vi vaše maslinovo ulje držite samo za sebe i svoju familiju ili ga se može dobiti na neki način? Uglavnom za mene i moju familiju dosta podijelim prijateljima, a jedan dio i prodam samo da mogu, ajmo reći, vratiti za one neke ulažene stvari. Meni je to više stvarni hobi i ljubav prema tome. I kroz to našao sam sebe, ali volim kao liječnik širiti tu kulturu masline na pravi način. Jel? Što znači pravi način? Da ono što je znanost i tehnologija današnjeg svijeta došla do spoznaje, da tu izvornu namirnicu koja je jako vrijedna i utječe na prevenciju razvoja bolesti, što smo rekli, mnogih bolesti, mnogih nismo ni svjesni. Da. Ako je pravilno unosimo 1-2 žlice dnevno, bilo kroz salate, bilo kroz hranu, u bilo kom obliku, ali sirovu, onda sigurno da ćemo imati puno manje oboljenja i to je uloga svakog liječnika da širi tu kulturu, da svaku priliku iskoristi i prenese ljudima koji su ili skeptični ili ne znaju, ali koji i znaju da je važno da oni prenose drugim ljudima. Zašto je to važno? Da to dođemo do jednog nivoa svijesti da ne radimo cirkus, jer naši djedovi nisu imali izbora. Da. Oni nisu imali toliko uljara, nisu bili motorizirani, nisu imali toliko pomoćnih ovih sredstava za berbu, preradu i sve to skupa. I mislim da je to najbolje tako. Mogu se ja predbilježiti za vaše ulje, molim vas? Da, može. Probat ćete sutra ako dođete. Pa može, ja sam totalni fanatik maslinovim uljem. Eto ga. Hvala vam, puno vam hvala što ste bili naš gost danas. Nadam se da će puno ljudi doći sutra to poslušati, pogledati i da ćete biti uspješni u širenju dalje te kulture. Pa da, to je važno. I takozvane medicine. Da. I da će se zbirka dosta prodati i to se nadam. Okay. Evo, to vam želim od srca. Evo, mi ćemo hvala vas lijepa. Sad napustiti. Hvala. Dragi gledatelji, mi idemo dalje na prilog.